Nedaleko od kuća nezadovoljnih mještana Gvozdenica je korito rijeke Gračanice, gdje decenijama unazad neodgovorni građani odlažu otpad. Upravo ovdje se, kako oni tvrde, brojni neodgovorni vlasnici kućnih ljubimaca istih oslobađaju kada im dosade, zbog čega je u ovom dijelu grada pojačano prisustvo pasa lutalica. Kad uleti one od straha, se razbježe jagnje jedno, dvoje, ono iz straha ode u stranu, psi ga jure, ja više za njega ne mogu ni naći ni od njega ni ostatak bilo čega. Kada je kao diplomirani inženjer mašinstva vidio da sa tom diplomom nema posla i okrenuo se stočarstvu, Nikolić kaže da nije ni slutio da će doći u situaciju da skoro svakodnevno sabira štetu koju mu prave psi lutalice. Međutim, čopori pasa u ovom dijelu mjesne zajednice Ozrinići nisu samo prijetnja za životinje, već i za ljude. Dijete ne može poći u školu, izaći napolje se ne može. Znači ono kaj lijep dan i puštili bih, nakon moramo, imamo tu obavezu da ih odvozimo, dovozimo. Ovo nigdje u svijetu nema. Ja ne smijem ni dan danas da puštim jagnja na otvoreno. No ih još držim u štalu. Uzalud su, pričaju, godinama unazad apelovali na nadležne. Nikolić se već godinu sudi pokušavajući da naplati štetu, a isto toliko čeka odgovor potpredsjednika opštine Dragana Perovića. Ja sam ga zamolio bio da nađe za shodno 15 minuta, da ne mora da izlazi iz voza, da vidi kakva je situacija ovdje na ovom terenu. Nije našao za shodno. Potpredsjednik opštine Dragan Perović nije odgovarao na pozive i poruke naše televizije, a ranije je ovom problemu vijestima rekao da, poštujući mjere nacionalnog koordinacionog tijela, ne može slati radnike u naselja, a mještane je pozvao na razumijevanje i savjetovao im da sami preduzmu odgovarajuće mjere. Svjesni da sami ne mogu riješiti problem, mještani opet mole da im se pomogne. Nikolić, koji živi od uzgoja stoke, uzvraća. Godinu dana ovo jagnje treba da radim od njega, oko njega, da ga podignem, da bih uzeo njega, od za njega 100 eura, 120, na djetetu kupim zaloga hljeba. Kako bi se ponašali da kad primite platu, dođe Zlatko Nikolić iz ruke vam uzme pola plate. Pa tako idući mjesec, pa tako treći, pa tako četvrti.